Danas smo započeli sa trećom sezonom Boardroom Discussions programa. To je program koji je namijenjen predsjednicima, članovima uprava naših poduzeća članova, dakle onima koji donose strateške odluke. Obzirom da je digitalna transformacija danas doista centralna točka o kojoj se raspravlja na toj razini donositelja odluka, u ovoj trećoj sezoni, osim teoretskih prezentacija i nakon toga diskusija, odlučili smo polaznicima pokazati i konkretne primjere u Hrvatskoj. Ova današnja prezentacija bila je u organizaciji Microsofta, koji je pokazao kroz primjer Hrvatskog Telekoma kako je pomogao u toj prezentaciji. Gospođo Skoko, evo, iz ovog uvoda vidi se da postoji partnerstvo između vas i Hrvatskog Telekoma. Recite nam malo više o tome kako je ta suradnja izgledala i što je donijela. Evo, danas smo vidjeli na koji način smo kroz suradnju sa Hrvatskim Telekom uspjeli transformirati Hrvatski Telekom kao takav. Prezentirali smo u biti četiri područja na kojima smo surađivali. Prvo područje je bilo optimizacija internih operacija unutar Hrvatskog Telekoma. Drugo područje je bilo na koji način oni stvaraju superiorno korisničko iskustvo primjenom tehnologije koja omogućuje cjelokupni pogled na korisnika. Treće područje je bilo vezano uz internu transformaciju načina rada kroz modernu aplikaciju Teams, koja stvara jedno centralno moderno radno mjesto i omogućuje i kolaboraciju između različitih timova i samim time efikasnost svakog zaposlenika. I kao četvrto područje, kako je uopće Microsoft tehnologija promijenila poslovni model Hrvatskog Telekoma. Znamo da je Hrvatski Telekom jedno bio onaj klasičan telco provider, međutim Telekom je zajedno s nama u suradnji transformirao taj poslovni model i danas iz čisto jednog telkoa Hrvatski Telekom stvarno postaje strateški partner za digitalnu transformaciju svojih korisnika. Ono što je isto važno naglasiti je da Hrvatski Telekom nije samo primijenio tehnologiju u svojoj primjeni i unapređivanju svojeg poslovanja, već isto tako prodaje našu tehnologiju, bandliraju sa svojim proizvodima i zajedno s Kombisom omogućuje digitalnu transformaciju svojih krajnjih korisnika uz primjenu Microsoft tehnologije. Suradnja je isto tako nedavno potpisana i dogovorena na strateškoj razini između Deutsche Telekoma i Microsofta, tako da ova suradnja danas koja je bila prezentirana tu nije samo u Hrvatskoj, već je unutar cijele Deutsche Telekom grupacije. Smatram da dva vodeća lidera svako u svom području kroz ovakvu suradnju stvarno može napraviti veliki utjecaj na tržištu i omogućiti tržištima da budu što efikasniji i što konkurentniji.